skaču jednu vježbu, stoje na glavi, koju vam savjetujem da radite u periodu izolacije, samoizolacije. Znači, vježba ide ovako. Sa rukom napravite trokut. I tako jednako straničan trokut, provjerite. Tamo gdje je vrh trokuta stavite glavu. A tamo gdje su bili laktovi, stavite dlanove. Stavite koljena na laktove i ostanite, zauzmite ovaj položaj. Za početnike dovoljno je zauzeti poziciju i stajati 10 sekundi. Potom spustite noge u ovaj stav i ostanite jedno vrijeme sa glavom na karimatu. Dakle, nemojte odmah podizati. Drugi korak. Zamislite da to radite u stanu uza zid. Dakle, zid će vam spriječiti vas od prevrtanja. Opet zauzmite ovaj položaj sa rukama. I potom se ispravimo. To možeš ti napraviti, imaš sad dovoljno vremena. I nakon toga budi slobodan, a sad će to probat Nikola. Bravo!